i dok druge političke opcije u gradu još kalkuliraju dijeleći si pozicije, ova nadstranačka koalicijska lista Srcem za Đakovo, sastavljena od nestranačkih ali i stranačkih osoba koje okuplja zajednički interes, a to je grad Đakovo, predala je pravovaljanu listu kandidata koji će sugrađani, dakle svi građani grada i građanke grada Đakova i prigradskih naselja moći birati 21. svibnja na lokalnim izborima. Naš slogan je želim živjeti i raditi za ovaj grad. Ja sam gradonačelnik svih građana, ne dijelim ljude po stranačkim opredjeljenjima, dobu, spolu, vjeroispovijesti. Ovo su lokalni izbori i pozivam sve građane i one koji u ovom trenutku razmišljaju dati glas drugim protukandidatima, drugim listama, idemo završiti priču u prvom krugu i dajmo svi glas. Dakle, ovo je poruka i glasačima i HDZ-a, i SDP-a, i Mosta, i Živog zida, i ne znam ko će se još od avanturista prijaviti na ove lokalne izbore, dajmo glas ovoj koaliciji Srcem za Đakovo. Lista Srcem za Đakovo je lista zajedništva, ne razdora i isključivosti. To je lista svih nas koji želimo živjeti i raditi za svoj grad i za sve građanke i građane ovoga grada i prigradskih naselja. Ovo je lista koja želi učiniti Đakovo još ljepšim, naprednijim gradom, gradom sa više radnih mjesta, i osnova programa ove koalicije Srcem za Đakovo je borba za svako novo radno mjesto. Nije čudno da se nalazimo upravo ovdje u sjeni Strossmayerove katedrale, na ovom trgu, Strossmayerovom trgu, gdje će radovi vrlo brzo biti završeni. Ja sam gradonačelnik koji radi, a ne koji obećava. I ovaj trg je najbolji dokaz za to. Listu su i moju kandidaturu su poduprle sljedeće stranke: Hrvatski demokratski savez Slavonije i Baranje, Hrvatska seljačka stranka, Hrvatska narodna stranka, Liberalni demokrati, Hrvatska stranka umirovljenika, Hrvatsko socijalno-liberalna stranka, Hrvatska stranka prava, Hrvatski laburisti, Održivi razvoj Hrvatske, ORAH, Demokratski savez nacionalne obnove Desno, Narodna stranka Reformisti, Blok umirovljenici Zajedno i Nezavisna lista Široko polje. Dakle, broj ovih stranaka govori da se na ovoj listi su se ujedinili programi, ne politika, nego programi za ovaj grad i za sve građanke i građane ovoga grada i njegovih prigradskih naselja. Nije bitno ni lijevo ni desno, ali budite sigurni da će ova koalicija Srcem za Đakovo imati obzira prema svim građanima i građankama ovoga grada. Politika ove koalicije je gospodarstvo, sport, kultura, manifestacije, sve ono što grad Đakovo čini gradom Đakovo. Želim predstaviti prvo listu. Na prvom mjestu sam ja kao nositelj liste, na drugom mjestu je gospodin Mile Kaselj, na trećem mjestu je Vlado Koren i mjesta nisu bitna. Zatim Goran Soldo, Jasenko Ivanetić, Željka Begić Šimundić, Ankica Mandić, Ivan Drobina, Florijan Eberhard, Monika Pančić-Simić, Zdravko Podgajac, Mirela Pančić-Rajić, Ivan Kurtek, Tomislav Ukadin, Pavo Kovačević, Marina Ašić, Darija Drenjančević, Zlatko Mezej, Sanja Katić, Ljiljana Pološki-Jurjević. I Luca Jukić, evo, ja se ispričavam, preskočio sam, ali ovo dovoljno govori. Namjerno nismo htjeli stavljati titule. Ovo je lista koja ima i stručne osobe, lista koja ima i mlade osobe, lista koja ima i na listi je 9 žena. Ovo je lista koja će svojim znanjem, sposobnošću, iskustvom
mladošću učiniti ovaj grad još ljepši. Moji zamjenici, namjerno neću reći kandidati, jer sam siguran da u ovu trku i u ovim lokalnim izborima pobjeđujemo u prvom krugu. Moj prvi zamjenik je gospodin Mandić Ivica i drugi moj zamjenik je Jasenko Ivanetić. Evo ja bih dao prvo riječ gospodinu Mandiću, a zatim evo i Jasenko. Ivica, izvolite. Hvala lijepo sadašnjem gradonačelniku i budućem gradonačelniku. Ono što bih rekao na početku, da lokalni izbori su komunalni izbori, a to lista i potvrđuje da na ovoj listi imamo spektar od lijevih stranaka do desnih stranaka. Sve stranke ovom gradu žele bolje, žele da ovaj grad učinimo kvalitetnijim, boljim. Ono što ćemo odraditi svakako u mandatu koji je pred nama, popraviti i značajno unaprijediti rad u dječjim vrtićima, gdje ćemo prilagoditi radno vrijeme potrebama naših građana i građanki. Da ako je potreba roditelja da vrtići rade dvokratno, vrtići rade dvokratno. Ovaj grad planiramo učiniti ljepšim za život i nastavit ćemo i dalje sa izgradnjom novih biciklističkih staza. Ono što također je jako bitno, da nikako ne smijemo zaboraviti na ljude treće životne dobi, kojima trebamo učiniti da im život bude lakši. Ono što je grad radio i do sada, to je pitanje odnosa prema mladima, odnos prema studentima, odnos prema učenicima. Grad Đakovo je jedan od gradova koji ima najveći broj stipendija, jedan od gradova koji ima najbolji primjer na koji način pomagati, kreditirati studente i učenike, gdje grad značajno subvencionira dio kamata. Također želimo da ovaj grad ostane grad kulture, da ovaj grad ostane grad sporta, da ovaj grad ostane grad mladih ljudi. Ono što je Hrvatsku zadesilo u proteklih 27 godina, da sve vlade koje su bile nisu dovoljno vodile računa o Slavoniji i Baranji. I da iseljavanje mladih ljudi trebamo spriječiti i vratiti mlade ljude, a vratiti mlade ljude možemo jedino ako omogućimo da plaće budu primjerene životu. Ono što mogu reći, da uvijek sam prema ovom gradu osjetio veliku ljubav i uvijek sam smatrao da ovom gradu trebamo dati više. Bez obzira da li sam bio u poziciji ili opoziciji, uvijek sam ovom gradu htio pomoći. Tako i ako budem imao mogućnost obnašati dužnost zamjenika gradonačelnika, svakako učiniti da svi naši građani budu zadovoljni izborom. Pozivam sve naše građane i građanke da izađu na izbore i da daju povjerenje ovoj koaliciji, ovim ljudima koji su pred vama. Ne trebam se previše predstavljati, manje više me svi znaju. Reći ću da je četiri razloga zbog kojih sam se uključio u kampanju i u koaliciju Srcem za Đakovo. Prvi razlog je to što biti kandidat za zamjenika gradonačelnika je iznimna čast i zadovoljstvo. Ja neću reći raditi za grad, nego služiti svom gradu je ono što ja radim i svakodnevno na svom poslu, a i kroz instituciju grada. Evo, čast mi je što ću to moći naravno nastaviti i dalje nakon ovih lokalnih izbora. To je prvi razlog. Drugi razlog je to što ova koalicija Srcem za Đakovo okuplja doista sve. Od onih lijevih, desnih, običnih, malih ljudi, obrtnika, poljoprivrednika, intelektualaca. I doista ovdje smo svi svojim imenom i prezimenom, nitko kao stranka na neki način. I evo, doista je čast biti dio takvih ljudi, naših sugrađana, mojih sugrađana, koje srećemo naravno svakodnevno i koje srećemo svakodnevno u svom gradu. Treći razlog je program koalicija Srcem za Đakovo i program koji je predviđen za sve ono što ćemo napraviti idući četiri godine. I naravno dovršiti ono što je započeto. Na jednom takvom projektu smo evo i ovdje danas na trgu. Dakle, puno projekata o čemu su prethodnici govorili, pa da se sad tu ne ponavljam. I jedan od razloga svakako je, odnosno četvrti razlog zbog kojih sam dio ove koalicije, to što se na ovaj način koalicijom Srcem za Đakovo sa ovim krasnim i divnim ljudima stvara jedna odlična politička platforma, jedan temelj i zalog za budućnost, za bolji život u našem gradu, u našem srcu Slavonije, u našem Đakovu. Ja ću samo reći kratko za kraj, neki su naši oponenti, pa gotovo ću reći avanturisti, rekli da
se ne može ići emocijama za Đakovo. Ja naprotiv moram reći da se s time nikako ne mogu složiti. Isključivo srcem i emocijama i ljubavlju za grad se može raditi i doprinijeti svom gradu. Istinski, koji su ljudi vođeni takvim osjećajem, ne mogu nikad ništa loše napraviti za svoj grad. I za kraj, samo ću podsjetiti, na prošlim lokalnim izborima Vinković i ja dobili smo u drugom krugu 100% glasova. Ovoga puta neka dobijemo 50 i nešto malo više, ja ću biti prilično zadovoljan. Zato idemo pobijediti u prvom krugu. Hvala lijepo. Evo, ako ima pitanja... A ja evo, posebno pozivam i mlade da ostanu u Đakovu, da ostanu u Slavoniji, da ostanu u Hrvatskoj. Na nama svima je da se izborimo da ta mladost ne odlazi iz Hrvatske, nego da upravo ostane ovdje i da pronađe svoje radno mjesto, da pronađe svoj stan, svoju kuću, da pronađe i svoju obitelj. Jer bez mladosti nema ni Đakova, ni Slavonije, ni Hrvatske. I to je osnova programa ove koalicije Srcem za Đakovo. Hvala vam lijepo.